Internetske tehnologije i razvoj softvera među rijetkim su ekonomskim granama u kojima vlada potražnja za radnom snagom. Znaju to i u tvrtci NTH, pa je današnje predavanje bilo prilika za upoznavanje studenata s radom te tvrtke, ali i za pronalaženje nadarenih potencijalnih zaposlenika. Za uspješne uvijek ima posla, da. Bez daljega posla ima, mi stalno zapošljavamo nove ljude i nabiramo i dalje tako nastaviti. NTH Grupa bavi se izradom telekomunikacijskih rješenja te aplikacija za mobilne uređaje, a već zapošljava desetak inženjera s elektrotehničkog fakulteta. Uskoro otvara i centar u Osijeku u kojem se planira dodatno zapošljavanje, kao i daljna suradnja s fakultetom. Ovo je za elektrotehnički fakultet jedan od važnijih zadataka. Osim da nauči studente što ih čeka u životu, čime će se baviti, što će raditi, daj mi da dovedemo tvrtke koje su najrazvijenije i najnaprednije u svijetu sa najnovijim tehnologijama da upoznaju i da se već sada mogu pripremati za taj posao. 10. svibnja Elektrotehnički fakultet obilježava svoj dan, a kao što je to običaj već godinama, najuspješnijim studentima brojne tvrtke dijelit će nagrade. Danas je najavljeno i kako će najboljeg među njima tvrtka NTH zaposliti dan nakon što dobije diplomu.